Je li Hrvatska mogla biti neovisna država već u 19. stoljeću? Po mom mišljenju, mogla je. Samo da su Hrvati više radili u svom interesu, a manje u interesu Austrije i bečkih Habsburgovaca. Habsburgovci su stoljećima apsolutistički, poput diktatora vladali Hrvatskom i drugim zemljama Habsburške monarhije. To je sili za malo došao kraj 1848. U ožujku te godine izbila je pobuna građana Beča, kojima je bilo dosta apsolutističke vlasti Ferdinanda Habsburškog. Bečani su tražili više demokracije i građanskih sloboda. Mađari su tada na čelu sa svojim vođom Lajošem Košutom odlučili izboriti se za svoja nacionalna prava. U isto vrijeme, ta prava Mađari nisu priznavali drugim narodima tadašnje Kraljevine Ugarske. Na udaru su bili Hrvati, Slovaci, Rumunji u istočnoj Ugarskoj i Srbi u Vojvodini. Vodeći mađarski političari htjeli su odvojiti Ugarsku od Austrije i vlasti Habsburgovaca. Cilj im je bio stvoriti veliku Mađarsku od Karpata do Jadrana. U toj bi državi svi drugi narodi, a među njima i Hrvati bili pomađareni. Zbog toga je ban Jelačić u travnju 1848. prekinuo sve državne veze Hrvatske s Ugarskom. Kasniji pregovori bana Jelačića s mađarskim predstavnicima bili su neuspješni. Stoga je ban Jelačić u dogovoru s Bečkim dvorom u rujnu 1848. s hrvatskim postrojbama ušao u Mađarsku. Jelačić je zaratio s Mađarima za slobodu Hrvatske, ali i za interese bečkih Habsburgovaca. U listopadu 1848. izbila je nova pobuna građana Beča. Jelačić je okrenuo svoju vojsku prema Beču kako bi ugušio tu pobunu protiv Habsburgovaca. Zajedno s austrijskim carskim postrojbama uspio je u tome. Nakon što je pobuna u Beču ugušena, Jelačić se s hrvatskim postrojbama nastavio u Mađarskoj boriti protiv mađarske revolucionarne vojske. U međuvremenu se dogodila promjena na prijestolju. U prosincu 1848. car Ferdinand prepustio je vlast mladom Franji Josipu. On će vladati tom državom sve do svoje smrti 1916. godine. Zbog snažnog mađarskog otpora, Franjo Josip zatražio je pomoć od ruskog cara Nikole I. On je poslao 200.000 vojnika u pomoć Jelačiću i austrijskoj carskoj vojsci. Mađarska pobuna slomljena je u kolovozu 1849. godine. U međuvremenu je austrijska vojska slomila i sve druge revolucionarne pokrete u Habsburškoj monarhiji. Franjo Josip mogao je vladati apsolutistički poput svojih prethodnika sve do 1867. godine. Zbog političke i financijske krize u kojoj se našla monarhija, on se nagodio s Mađarima. Te 1867. godine sklopljena je Austro-Ugarska nagodba. Nagodbom su Austrijanci i Mađari podijelili vlast u državi nad ostalim narodima monarhije. Od tada ta se država zvala Austro-Ugarska. Prema toj podjeli Istra, Kvarner i Dalmacija bile su u austrijskom dijelu monarhije. Kontinentalna Hrvatska bila je u ugarskom, to jest mađarskom dijelu države. Iduće, 1868. godine sklopljena je Hrvatsko-Ugarska nagodba. Nagodbom su Banska Hrvatska i Slavonija imale ograničenu političku i kulturnu autonomiju u sklopu ugarskih zemalja. Sve to nije bilo vrijedno rata s Mađarima na strani bečkih Habsburgovaca. Hrvati na čelu s banom Jelačićem, ali i kasnije tražili su ujedinjenu Hrvatsku. Nadali su se da će se svi hrvatski krajevi ujediniti pod vlašću bana i sabora. Ta ujedinjena Hrvatska trebala je imati ravnopravan položaj s Austrijom i Ugarskom u monarhiji. To se nije dogodilo. Ujedinjena Hrvatska nije odgovarala ni austrijskim, a ni mađarskim interesima. Rat protiv Mađara 1848. na strani Austrije i bečkih Habsburgovaca bio je loša ideja. Ban Josip Jelačić i Hrvatski sabor trebali su proglasiti hrvatsku neovisnost 1848. godine. Hrvatska je tada imala mnogo ljudi pod oružjem. Bili su to profesionalni vojnici iz tadašnje Hrvatsko-slavonske vojne krajine. U rujnu 1848. ban Jelačić prešao je Dravu kod Varaždina na čelu 40.000 hrvatskih vojnika krajišnika, ne računajući kasnija pojačanja. Govoreći na saboru u lipnju 1860, prve Eugen Kvaternik
spomenuo je hrvatske žrtve. On je rekao kako je u ratu protiv Mađara poginulo 40.000 naših mučenika. Miroslav Kraljević, saborski zastupnik iz Požege, govorio je na saboru potkraj lipnja 1861. On je spomenuo brojku od 50.000 naših hrabrih graničara koji su ostavili kosti u tuđini. I to su samo poginuli, ne računajući ranjene, invalide i nestale. I njih je sigurno bio priličan broj. Tako je Hrvatska u ratu na strani Beča protiv Mađara imala samo mrtvih između 40 i 50.000. Bili su to veliki gubici. Hrvatska je tada imala oko 2.300.000 ljudi. Umjesto što su ginuli za interese Bečkog dvora, ti su ljudi trebali ostati u Hrvatskoj i braniti svoju domovinu. Da su Hrvati tada bili složni, možda bi i uspjeli oružjem obraniti svoju domovinu. Hrvatski sabor i vlada mogli su zatražiti diplomatsko priznanje Hrvatske. Moguće je da bi Vatikan i neki europski vladari priznali Hrvatsku. Put do slobode je težak, ali bi tada borba Hrvata pod banom Jelačićem imala više smisla. Eugen Kvaternik u jednom od govora na saboru u lipnju 1861. rekao je kako Hrvati mogu biti slobodni. Kad bi bila sloga među zastupnicima u saboru, te kad bi došli hrvatski krajišnici sa 100.000 bajuneta, Hrvati bi bili najčestitiji narod među svim narodima monarhije. I to za 30 dana. Kvaternik je tada tražio da Hrvatska postane neovisna država, sa svojom vladom i saborom. Hrvatska bi s Austrijom i Ugarskom bila povezana samo osobom zajedničkog vladara. Iako je Hrvatska 1861. godine imala 100.000 bajuneta, to jest profesionalnih vojnika za borbu, oni očito nisu bili spremni boriti se za Hrvatsku. Nije bilo ni sloge među saborskim zastupnicima. Od njih 229, samo 3 zastupnika su bila za neovisnu Hrvatsku. Ostali zastupnici jednostavno nisu vjerovali da Hrvatska može opstati sama. Većina njih tražila je dogovor s Mađarima, a manjina dogovor s Austrijom. Eugen Kvaternik bio je nezadovoljan zbog sklapanja Austro-Ugarske nagodbe 1867. i Hrvatsko-Ugarske nagodbe 1868. godine. To nije bio put ka hrvatskoj neovisnosti. Stoga je Kvaternik podigao bunu za neovisnu Hrvatsku u listopadu 1871. na Kordunu. Buna je trajala 4 dana i u njoj je sudjelovalo oko 1700 ustanika. Toliko ih je bilo u početku. Na vijest da stiže austrijska vojska, većina se ustanika razbježala, pa je uz Kvaternika ostalo samo 400 momaka. Kvaternik i njegovi najbliži suradnici ubijeni su u zasjedi, koju su im postavili izdajnici iz njihovih redova. Organizatori zasjede i ubojstva vođa bune bili su Srbi Miloš Kosanović i Maksim Momčilović, zajedno s još 30 izdajnika. Kvaternik je vjerovao da su pravoslavni u Hrvatskoj također građani Hrvatske, te da će se i oni boriti za hrvatsku neovisnost. No to se nije dogodilo 1871. godine. Ni Hrvati tada nisu bili spremni boriti se za neovisnu Hrvatsku. Zbog nesloge hrvatskih političara 1861. ali i kasnije, kao i zbog nespremnosti Hrvata da se bore za svoju slobodu u 19. stoljeću, san o hrvatskoj neovisnosti još je dugo vremena ostao samo san.